Evo Isus se trudi da židovima pokaže da on zaista jest Mesija i oni s tim imaju ozbiljni problema. Zato što se on ne uklapa u ono što su oni zamislili da treba biti. Kaže Isus da drugi svjedoči za mene i znam istinito je svjedočanstvo kojim on svjedoči za mene. Za Isusa svjedoči, dakle, Bog Otac, onaj koji je stvorio stvarnost. To je, dakle, rečenica koju treba uzeti vrlo ozbiljno u obzir. Kad ispovjedam, onda češće je to od strane žena se zna dogoditi, kad ona pokušava uvjeriti svoga muža da bi on trebao ovako, a ne onako, i to uvjeravanje traje po 20-30 godina i ništa se ne događa. I onda ja znam pitati, dobro, metode koje primjenjujete jesu li urodile plodom? Pa nisu. Gospođo, mijenjaj metodu. Što to zapravo znači? Ili muškarac, isto tako, kad on ne doživljava neke stvari od žene koje hoće, onda on pokušava nekakvim svojim prkosom, egom, ne znam čime, i onda ga isto tako pitam i kažem, i što je, o čemu se tu zapravo radi? Dakle, nesposobnost prihvaćanja stvarnosti kakva jest. Kaže Isus, dobro vas upoznah, čuli smo malo prije, jel? Što to zaista znači? Isus je, dakle, Bog i čovjek, ali on, uzmimo ga sad samo kao čovjeka, je potpuno nepodijeljen u sebi. Što to znači biti nepodijeljen u sebi? To znači biti potpuno prisutan. Što znači biti potpuno prisutan? Potpuno prisutan znači sljedeće. Kad nešto radim, da sam potpuno u tome što radim, dakle da sam predan. Kako ću biti predan? Pa moram to voljeti. Druga stvar je da sam svjestan na koji način me dodiruje aktivnost koju radim i stvar koju radim. Ne znam, kad perem to suđe, što se u meni događa? Kako me to dodiruje? Jel to gledam kao prokletstvo, kao blagoslov, kao obavezu? Na koji način me dodiruje? Druga stvar je što se u meni događa dok ja to radim i kad završim, što je u meni ostalo nakon toga? To znači biti prisutan i pameću i srcem. Isus je, dakle, u svemu što je radio bio takav. I on uvijek ima prisutnu stvarnost ispred sebe onakvu kakva ona jest. Zato on kaže, dobro vas upoznah. A pošto smo mi podijeljeni u sebi zbog grijeha, mi smo malo tu, malo tamo, malo tu, malo tamo. Recimo, zašto zaboravljamo stvari? Zato što ih srcem nismo dotakli. A stvari koje su nam dotakle srce, pamtimo jako dugo ili do groba. Jer samo ono gdje smo bili prisutni, a prisutni smo bili samo u onome gdje smo bili prisutni i pameću i srcem, to je trenutak kad smo mi živjeli. Taj trenutak može biti ugodan, i taj trenutak može biti jako neugodan, ali to ne znači da je loš. Jer dobro može biti vrlo ugodno i vrlo neugodno. I zlo može biti vrlo ugodno i vrlo neugodno. E, ono što se nama protivi, dakle ono što nas dijeli od toga jedinstva, od te radosti, a radost dolazi u stvarnosti, kaže Bog Mojsiju, ja sam koji jesam, dakle onaj koji je s tobom. Ja sam sad s tobom, onaj koji je bio i onaj koji će biti. Dakle, sada prisutan u ovome trenutku. Đavo voli prošlost i budućnost. Ako čovjek nije prisutan u trenutku koji trenutno živi, dakle, ili je sav u glavi, ili je sav u nekakvom srcu, to jest u emocijama, a emocije nisu srce, onda nastaje ta podijeljenost i onda smo mi skloni da skrenemo ili u budućnost ili u prošlost. I onda fantaziramo nekim stvarima koje bi ja htio i krade mi se milost koja mi se sada daje.
Evo, gledajte što se dogodilo Izraelcima. Nema Mojsija, nema ga 40 dana. Pa di je taj više? Pa poginuo je. Šta ćemo sad? I kreće ideja. Idemo sebi napraviti svoga Boga i saliju tele. Evo, to je to što se nama dogodi kad mi nismo prisutni u stvarnosti kako treba. Ili prošlost. Ne znam, to se isto zna čuti često. On je meni prije 30 godina rekao to i to. Gospođo, to je bilo prije 30 godina. Ali zašto smo mi takvi? Kaže Isus ovako. Ta kako biste vi vjerovali kad tražite slavu jedni od drugih? Pazite ovo. Kako biste vi vjerovali kad tražite slavu jedni od drugih, a slave od Boga jedinoga ne tražite? Dakle, kad mi tražimo trenutke u kojima bi se trebao potvrđivati naš ego, to je trenutak u kojem mi nismo sposobni vjerovati. Zašto? Zato što je ego mjesto koje je oštećeno grijehom. I to je mjesto u kojem se mi bojimo. I zato što se bojimo, mi pokušavamo taj život zaštititi najrazličitijim načinima. I zato posežemo za zlom. Pa se laže mužu, pa se laže ženi, pa se mulja djeci, pa djeca lažu roditelje, pa roditelj zna da laže, ali oprašta jer je roditelj. Lažemo jedni drugima i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I stalno neka mukljaža, stalno nešto. I onda tražimo nekakvu potvrdu od nas samih ili od drugih da mi vrijedimo. A ključ prijevare je u sljedećem. Ne smiješ, dakle, tražiti ili ne smiješ, smiješ, ali nije dobro. Tražiti zaštitu svoga života. Ne smiješ tražiti slavu svoga života. Jer čim počneš tražiti, znači da već sumnjaš da jesi. I mi na takav način kažemo Bogu, nije dobro. Nisam dobar. Ili on nije dobar. Kod muških se to recimo zna i događati kad se muči da kupi što bolji auto i tako dalje. Jel? Čim posumnja da je muško, to je trenutak u kojem je on to počima dokazivati. Imate izvrsnih dijela koja su napravljena, koja dolaze iz toga ega koji je pun straha. I dobra su, ali nemaju nikakve veze sa ljubavi. Ili kad se mater boji dat, ne znam, ćeri da nešto sprema, jer neće mala dobro napraviti, i onda će ona biti kao, ne znam, loša kuharica i ovako, neće dobiti zadovoljštinu svoga ega. I onda mala nikad ne nauči kuhati. I godine su prošle i šta ćemo sad? Ne znamo niko što će sad, jel? Dakle, da kako biste vi vjerovali kad tražite slave jedne od drugih? Tražimo slavu jedni od drugih, zašto? Zato što se bojimo i tražimo potvrdu vlastitoga postojanja. Potvrdu da mi jesmo, da smo dobri, da smo ovo, da smo ono. I onda u taj strah, u tu kućicu straha, mi znamo staviti Boga. To vam se u samostanima zna događati, pogotovo u novacima. Ne znam kako je kod njih, ali kod nas se to događa. Neki novak koji ovako naizvan, barem izgleda jako pobožan. I onda drugi novaci, čovječe, nije svet, a vidi ga kako je besprijekoran. A di sam ja? Onda se rodi i zavist i svašta i strah. Jer sada, hoće li on biti spašen? Nisam siguran. A šta će biti tek sa mnom? I onda Bog, dakle, koji je otac, koji je stvorio svijet i stvorio me da me sebi uzme, ja ga uzmem kao objekt opasnosti po mene samoga. I tu prestaje moj odnos s Bogom. Nego počinje, ja pokušavam osvojiti njegovu ljubav. A pokušati osvojiti ljubav onoga ko te voli, to znači uništiti odnos koji postoji. To vam je recimo, sad ja znam, muž, žena ili cura, momak, pa je neko ljubomoran. I sad druga strana treba stalno dokazivati tu nekakvu ljubav. Dok se ne umori, kad se umori, onda kaže, majstore, ajde ti prošeći. Ne mogu ja to više.
A zašto je ljubomoran? Zato što sumnja da je vrijedan da bi bio voljen. I onda se događa jako veliki problem, a zamka je vrlo jednostavna. Zašto on traži? Zato što on traži non stop simbole koji simboliziraju da je on voljen, da je prihvaćen ili od Boga ili od drugih. I kad on vidi taj simbol, onda je on radostan. Kad simbola nema, on postaje nasilan, ne znam kakav sve ne. I onda simboli koji pomažu da se ostvari odnos, postanu Bog kojega treba naći i zadovoljiti. A simboli služe da bi se ostvario odnos. I ko stane na simbolima, taj uništi odnos. I tisuće dobrih odnosa su propali upravo zbog toga. Jer se traži simbol, a ne ono što je iza njega. I to radimo isto s Bogom. Pa se dogodi, ne znam, nekad se to zna dogoditi u crkvama. Ja tu u ovoj klupi sjedim 50 godina. Niko ne može tu sjest. Ili mi smo na vek tak molili. I onda prije 60 godina je bio drugi Vatikanski, dakle nije. Molili ste zadnje 30-40 godina. Crkva je 500 godina molila na drugačiji način. I kako to, taj naš život postane relativan u tim nekakvim stvarima u tome. I sad, što je ključno? Kaže ovako, a slave od Boga jedinoga ne tražite. Ne mislite da ću vas ja tužiti, ocu vaš tužitelj, Mojsije, u kog se uzdate i tako dalje. Dakle, što je ključno? Ključno je samo jedna jedina stvar. Tražim li ja slavu Božju? A što je slava Božja? Da si ti živ čovječe Boži, ništa drugo. Bog te je stvorio za sebe. I Bog voli red, jer život postoji po principu reda. Mi se znamo diviti prirodi, to drvo svako raste po nekim svojim zakonima, travka, ptice, što ja znam što sve ne, te vode kako teku u našem tijelu, što se događa, nešto smo otkrili, nešto znamo, ovako, onako, ali uvijek je red savršen. I sad ako si večero i suđe neoprano, di je slava Božja, čovječe Boži? Rekao je dobro, treba oprat suđe. E, ko to napravi, taj ljubi. Taj je sposoban ljubit. Dakle, taj je sposoban prihvatiti stvarnost. Nekad mi se zna dogoditi, opet ću po istome, žena se svađa s mužom, mjesec dana je nije utičnicu promijenio. Koliko put se svade? 3 put u tom mjesecu odšla na ispovjed radi toga. I ne može, zaboravi, ne da mu se i ne znam što i ne znam što. Zašto je to taki problem? Zato što naš ego vjeruje, ako to učinim, ja ću manje živjeti. Jer ja moram sad, ne znam, izmišljam bez veze, gledat utakmicu. I ako odem to napraviti, ja sam izgubio život. A to je laž. Jer ljubav uvijek ide uz žrtvu. A samo tako dolazimo bliže Isusu Kristu. Jer mi padamo ispite na vrlo malim stvarima. Rijetko kad se ljudima pruža prilika da naprave ozbiljne grijehe. Ne znam, da pokradu milione, da strpaju nekog u zatvor radi nekakvih svojih interesa. Ima ljudi koji su na takvim mjestima i rade ozbiljne stvari. Ne znam, prijevare, krađe, što ja znam, što sve ne. Pogotovo kad roditelji umru, onda te rasprave oko zemlje, što sve rade jedni drugima. To je nevjerovatno. To je sve strah. I kad nam se događaju takve stvari, znači, uopće nisi svjestan Božje prisutnosti, sav si u svome egu i misliš da ćeš se sam spasiti. Nećeš promijeniti utičnicu, nego gledaš utakmicu. A već se 4 puta svadio. I onda đavo ima jako malo posla s nama. Ti vidiš utičnicu i on ti samo sjeti Juventus za 5 minuta. Gotovo, ti si kuhan. Kuhan, gotovo. Zašto? Pa tamo je raj. I onda prođe ta utakmica, možda si još nešto opsovao dok si je gledao, jer si ljut,
I makneš se od tog televizora i ti si prazan i nemaš pojma zašto. Onda ili se svadiš, ili ideš jest, ili ideš na pivu, ili ne znam nija što, opet tražiš spas. Da kako biste vi vjerovali kad tražite slave jedni od drugih? Slava Božja je živ čovjek koji živi u redu. Dakle, u ispravnom odnosu sa stvarnošću koja je takva kakva jest. Prvi je korak prihvatiti stvarnost kakva jest i onda u njoj pokušati učiniti neko dobro koje možeš. I nikada to dobro nije malo. Nikada dobro nije malo. Daću vam jedan banalan primjer. Sveti Ignacije Lojolski, to je čovjek koji je živio prije 500 godina, ako neko ne zna. On je bio u jednoj bici pa je bio ranjen. I onda su ga doveli kući njegovoj, onda je on čitao neke knjige, dali su mu, imao jednu tamo sluškinju svoju, koja je bila pobožna i vrlo mudra žena. A ovo je bio bitanga prve klase. Stvarno bitanga, kriminalac. I ona je njemu donijela knjige koje su, dakle, govorile o Kristu i tako dalje. A onda je on tražio viteške romane. Onda kad bi on čitao viteške romane, onda se njemu strast digne. To je bio Juventus onog vremena, jel? Onda bi on maštao svašta. A kad je čitao te kao pobožne knjige, jer on je morao čitati što mu je ona donijela, nije mogu hodati, nije imao izbor. I onda je njemu bilo strašno dosadno. On čitao Kristu, umire u dosadi, ali on primijetio nakon nekog vremena, kad čita o Kristu da mu je dosadno, a kad čita viteške romane da mu je jako ugodno. Ali kad ostavi pobožne knjige, on osjeća mir i utjehu. Osjeća se pun nečega. A kad ostavi viteške romane, on osjeća neku prazninu. E sad, ta mala sitnica, on je počeo razlikovati duhove, je dovelo do tog čovjeka da je osnovao družbu Isusovu. On pojma nije imao što Bog planira s tim. Evo, 500 godina kasnije i ja tu stojim pred vama. Nije nešto, ali je to što je. Da on tada na tu sitnicu nije pazio, ja danas ovdje sigurno ne bio, nema priče o tome. Dakle, Bog u najmanjoj sitnici koju učiniš za 500 godina može učiniti da se neko obrati. A pojma o tome nemaš. Dakle, jako je važno ko je bacio smeće. Jako je važno ko je oprosuđe. Nemoj tjerati djecu da idu u crkvu, nego pusti da oni vide kad ti dođeš iz crkve da si ti radostan. Jedan moj prijatelj njegova, on pita svoju ćer, vidi onda mala, već ne daje se njoj ići na misu i to. Ne znam, ima mala, jedna 15-16 godina sad. Kaže on joj, zašto ti ideš u crkvu kad ja vidim da se tebi ne da? A kaže on njemu, tata, kad ti dođeš sa ispovjedi, ti si tako dobar i tako miran. On ode na ispovjed i navijestio je Krista. Pojma on o tome nije imao, jel? Dakle, male stvari, jako male stvari, biti poslušan, ponizan. Ponizan znači biti jak. Jer ko će ići promijeniti utičnicu, a sad je utakmica. Ko može to, taj može reći, neću ovih 100.000 kuna koje mogu ukrasti. Taj čovjek što sam vam pričao za njegovu ćer, evo, na primjer, on je takav. Dok je radio, nudio 100.000 kuna i nije htio uzeti. Ovaj drugi je pobjegao jer mislim da je iz uskoka on. Kaže, ma nisam ja iz uskoka, nego ja vjerujem da tako treba. Onda se ovaj smirio jer vidi da je vjernik, aha, dakle, neće me tužiti. Ja ću to riješiti. I pao je, sad je u zatvoru. Ali, ne, događa se. Kaže Ivan Marija Vijene, i s tim ću završiti. Dakle, taj naš ego koji se boji, taj naš lažni pokušaj da postojimo i drugi način je da tražimo slavu Božju, da umiremo sebi i vjerujemo. Jer tu raste vjera. Uvijek ćeš manje trpiti noseći križ, nego pokušavajući zadovoljiti strasti ovoga svijeta. Eto, nek nas Krist u tome očuva. Amen.